Pozdrav se, Maši. Dobrodošli u video lekciju iz informatike, projektni zadatak, izračunavanje cijene proizvoda, drugi dio. U prvom dijelu ovog projektnog zadatka naučili smo kako se izračunava cijena proizvoda i započeli smo izradu programa za izračunavanje cijene proizvoda u Scratchu. Program ćemo tijekom ove video lekcije i završiti. Za izračun cijene proizvoda, a mi smo odabrali džem kao primjer za računanje cijene proizvoda, već u prvom dijelu smo analizirali problem te ga podijelili na nekoliko dijelova, odnosno podproblema. U prvom dijelu video lekcije riješili smo prva dva podproblema, a danas nas očekuje izračun ukupne cijene te izračun cijene jednog pakiranja proizvoda. A kako će naš program izgledati na kraju? Djevojka Dora će nas pozdraviti, reći će nam neke informacije da mi moramo upisivati sa tipkovnice i ona će nas pitati, a mi ćemo upisivati. Znači, kaže da unesemo cijenu prvog materijala, a mi možemo unijeti 30 i pritisnuti tipku Enter. Unesi cijenu drugog materijala, pa ćemo upisati 3, pa unesi trećeg materijala, upisat ćemo 3 i tako možemo upisivati koliko god materijala imamo, a kada više nemamo sastojaka, jednostavno upišemo kraj i pritisnemo Enter. I Dora će nam izračunati kolika je cijena materijala. A sada nas Dora pita, koristimo li struju ili plin? Upiši odgovor. Ako mi upišemo plin, pritisnemo Enter, ona nas pita koliko sati se koristi plin, pa ćemo mi evo u ovom slučaju reći da koristimo 3 sata. I kaže da je cijena energije tolika. A potom kaže da je cijena našeg proizvoda 37.32. Dalje nas pita u koliko pakiranja je spremljen proizvod, pa ćemo mi u ovom slučaju reći da su to 3 teglice. I ona nam je na kraju izračunala da je cijena jednog pakiranja 12,44. Možemo naravno program ponavljati onoliko puta koliko je potrebno, te unositi onoliko sastojaka, odnosno materijala, koliko naš proizvod ima, kao i sati energije koja se troši. A sada možemo isprobati kako nam program radi od ovog dijela kada trebamo upisati struja ili plin. Pa ako mi ovdje napišemo da koristimo plin, onda nas pita koliko se sati troši plin. Pa ćemo mi upisati 3 sata i kaže da je cijena energije 1,32 sata. A sada trebamo još izračunati ukupnu cijenu energije i materijala. Pa ćemo ponovno odabrati govori. Pa nam ponovno treba iz operacija spoji. Pa ćemo prvo napisati cijena proizvoda je. Sada trebamo ponovno odabrati još jednu operaciju spoj, pa ćemo odabrati računsku operaciju zbrajanja, jer je potrebno zbrojiti iz varijabli cijena energije plus cijena materijala. I još je ovdje potrebno napisati kuna, te da nam to sve govori 4 sekunde. Pa ćemo isprobati i ovaj dio. Pita nas koliko se troši plin. Napisat ćemo 3 sata, pa će nam reći da je cijena energije tolika. I na kraju će nam reći da je cijena proizvoda 37,32 kune. I još nam je na kraju ostalo da izračunam joj cijenu pakiranja, odnosno da nas program pita u koliko ćemo pakiranja spremiti taj naš proizvod.
Ako želimo da nam se ovdje u varijablama pojavi i koliko imamo ukupno pakiranja, tada moramo kreirati još jednu varijablu. Ali ako ne želimo da nam se tu pojavi, varijabla nam i nije nužno potrebna, možemo jednostavno postaviti pitanje ukoliko si svoj proizvod. A onda jednostavno da govori naš lik. Ponovno nam su nam potrebno da spoji. Pa nam još jednom treba spoj, pa nam je potrebno prvo dijeljenje, a zatim u ovu prvu kućicu nam je potrebno zbrajanje, gdje ćemo zbrojiti cijenu energije plus cijenu materijala, a zatim sve to podijeliti sa odgovorom, brojem pakiranja i još ovdje upisati kuna i to sve da nam na kraju 10 sekundi radi. Pa idemo isprobati ovaj zadnji dio programa. Program nam je došao do onog dijela gdje nas pita koliko si pakiranja spremio svoj proizvod. Ja ću upisati da sam spremila u 3 pakiranja. I on na kraju kaže da je cijena jednog pakiranja 12 kuna i 44 lipe, kao što je to bio ista cijena i u Excelu. Time smo došli do kraja našeg programa, a naš program može imati više materijala od 3, odnosno može imati materijala koliko mi želimo. Može se koristiti električna energija ili plinska energija, što možemo birati. Možemo birati ukoliko pakiranja smo koristili, te će nam sam program izračunati koliko na kraju košta jedno pakiranje našeg proizvoda. U prvom dijelu ovog projektnog zadatka ste odabrali proizvod koji se proizvodi u vašem kućanstvu, istražili i prikupili podatke o njemu, a sada je vaš zadatak da dovršite program u Scratchu i izračunate cijenu tog proizvoda. Program možete i nadograditi dodavanjem još jedne stavke koja također utječe na konačne cijene proizvoda, a to je cijena rada. Gotovi program za izračunavanje cijene proizvoda možete preuzeti preko ove poveznice ili ovog QR koda. Odabirom ovih emotikona ocijenite zadovoljstvo ovom video lekcijom. I za kraj, pokažite svoj program za izračun cijena ukućanima, a možete i njima izračunati cijenu nekog njima zanimljivog proizvoda ili nekog proizvoda koji oni samostalno proizvode. Nadam se da vam je bilo zanimljivo izračunavati cijene proizvoda i lijepo vas pozdravljam na kraju ove video lekcije.